tako čudesan dizajn koji ljudi pokušavaju preslikati sigurno nije mogao biti postupna pojava. Takav besprijekoran sustav mogla je napraviti samo superiorna inteligencija. To opet ukazuje na jasnu činjenicu da je Bog stvorio dupine. To čudo inženjeringa koje se vidi u dizajnu dupina samo je jedan od bezbrojnih primjera koji pokazuju čudesno stvaralačko umijeće kojim je Bog oblikovao sva bića. Ljudi mogu vidjeti Božju slavu i njegovo umijeće u stvaranju, a svako biće u prirodi primjer je čuda stvaranja. Ovo je Afrika. Mnoge različite životinje žive na tom kontinentu. A ovo je najveća kopnena životinja na svijetu. Njezino golemo tijelo veliko je gotovo kao jednokatnica. Slon je težak približno kao 50 ljudi. I normalno doživi 70 godina. Slonovi uglavnom putuju u krdima koja čini 30 pripadnika.